Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Venera konjunkcija Uran, šavovi, astrolog Sanja Paraminski, astro Aisha. I negdje još uvijek rasparani konci dišu snažnije. I negdje još uvijek umjesto biti u pravu, biti čovjek važnije je. Venera se ovih dana nalazi u zagrljaju Urana, intenzivna energija na koju gotovo niko nije imun. Postoje ta raspadanja o kojima se ne zna, ne priča, ne ludi, jer svako odabere svoj način da iznese ruševine, a neko i onaj ko ruši. Dani za nas i dan pred nama donose neizvjesnost, miris nervoze koja tapka u mraku, okidače koji izlaze na površinu, sve riječi koje nismo rekli, sve trzaje koji su dio razdvajanja, sve polušanse koje nismo dali sebi. Napetosti se režu nožem, u zraku se osjeća miris baruta, iznenađenjima nikada kraja, raspravama još i više. Prekidi u nama gomilaju se na površini, rezovi u odnosima još uvijek traju kao i stresovi. Bazično želimo sigurnost i potvrdu iste, ali nešto ljulja naše temelje. Da li smo svojim vrijednostima dali pravo ime ili se još uvijek zovemo nikako? Da li se odazivamo sami sebi i koliko nam se odazivaju drugi? Venera je u biku prototip žene koja zna svoju vrijednost, svoje potencijale, granice, sve ono što je oslonac, podrška, oaza i teško pristaje ništa manje od toga. Dugo ostaje, dugo odlazi, teško radi promjene, ali kada se nađe u zagrljaju Urana, poneki padovi je pozivaju na ustajanje. Odustajanje nije opcija, dok god opcija ne postane odustajanje od sebe. U danima poput ovih kada svijet bruji o monetarnim vrijednostima koje rastu, u padu tržišta i divljanju cijena, o budućnosti koja to i nije, o novim tehnologijama koje kao mijenjaju stare, ti stojiš unutar svog zida i pitaš se da li će pomračene vrijednosti društva ikada dobiti svoje ispravljanje. Ljudi ovih dana reflektuju svoje frustracije na druge. Liste čekanja se podižu, ali počinjemo ih kidati. Neki planovi padaju u vodu i srušimo stare. Neki nam ljudi svojim bolom pokazuju gdje je naš bol. Neka nas iznenađenja pripremaju da živimo život opuštenije. Neki nas rasporedi podsjećaju da i mi imamo život. Nečija nas očekivanja uče da ispunimo svoje. Neki nas noževi u leđima više ne bole jer znamo da smo ih sa razlogom okrenuli. Neka nas rastavljanja spajaju nespojivo, da bi bili junaci, sigurni, snažni. Neka nas uznemiravanja podsjećaju da se trebamo boriti za svoj mir. Neka nas riječi ili potezi ranjavaju, samo da bi se naučili odbraniti. Neki stres u nama i oko nas, samo je lekcija da smo nekome nešto previše dopustili. Posao je dio života gdje ćemo ovih dana naučiti da naš mir nije na prodaju, da ne moramo uvijek biti dostupni, da i naš rad vrijedi kao i tuđi i da smo u mnogim stvarima nepotkupljivi. Ono što ljudi misle o nama ne određuje našu vrijednost, a ono što mislimo o sebi određuje vrijednost onoga što radimo. I koliko god bili odlučni, temeljiti, uspješni, uvijek će postojati neko ko će misliti da je njegovo vrijeme važnije, a nije. Ljudi će vas dovoditi do ludila ovih dana, a vaš jedini zadatak je da to ludilo ne pripisujete sebi. Nečiji lični raspored sistema ne treba biti vaš, jer i nije. Stabilnost će biti težište, a mnoge kule će se rušiti i ponekad ćete pitati sebe kako ste sve to preživjeli. Pomaknut ćete granice, napraviti iskorake, doživjeti pomračenja i tuđa i svoja, iskakati iz kože i truditi se, ostati sve ono što ste do sada bili. Promjene su neminovne, ali niste samo vi ti koji se moraju mijenjati. Temelji postoje pa makar bili ruševine, a na vama je da li ćete na njima izgraditi svoj Rim. I na vašim ruševinama je. Da li mogu to izdržati ili vas bole? Astrolog Sanja Paraminski, Astro Aisha, Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.